Naš Koko ima godišnju, ovom mjesecu godišnjicu bivanja u našem akvariju. Došao je naime prije godinu dana u veljači 2021. godine i u dosta lošem stanju. Naravno, nađen je bio na obali sa jednim ozlijeđenim okom. Nažalost, to oko mu je dalje, na njega i dalje ne vidi. Međutim, on se jako dobro snalazi sa drugim i tijekom boravka u našem akvariju on je sa dimenzije od otprilike 8,5 cm došao na dimenziju od preko 15 cm i sa težine od svega 85 grama na preko pola kilograma. Koko će se još malo u našem bazenu brčkati, ajmo reći, plivati, tražiti hranu. Već ima i nešto drugih organizama koje su postavljene da što više nalikuje moru i planiramo njegovo vraćanje natrag u prirodu u lipnju 2022. godine. Možemo reći da je Koko jedna sretna životinja što je pronađena od strane mlade kočulanke na obali, jer u slučaju da je ona nije pronašla, vjerojatno ne bi danas bio živ i lijepo se ovdje hranio.